Ako se Pazar do sad spominjao po tome kako ga je Eugen Savojski popalio, kako ga je onaj orobio, onaj opljačko, onaj pobio, ovaj događaj ga je uvodi u historiju svjetsku i u našu historiju kao mjesto gdje je stvorena jedna institucija. Ništa se u ovome svijetu ne događa slučajno. Sve je zapisano. Bošnjaci imaju i resursa, i snage, i umjeća da podignu stup afirmacije svojih vrijednosti i očuvanja svoga identiteta na najelitnijem nivou koji se zove Bošnjačka, Svebošnjačka nacionalna akademija nauka i umjetnosti. I zato otac nacije srpskoga naroda kad govori o Bošnjacima kaže to su muslimani pod imenom Bošnjaci. Evo, nadam se da će nas čuti odavde iz Novog Pazara. Gospodine Ćosiću, mi se zovemo Bošnjaci. Dobro upamti, dobro zapiši, jer kad bude se pisala treći memorandum Sanua, neće se moći pisati prije nego što se pročita naša deklaracija Banua. Ova akademija će biti akademija nauke. Ona nije protiv nikoga. Ona je za sve što je dobro u svijetu. Ona je za ono što je napredak, što je duhovna vrijednost, što je moralni dignitet. Ova akademija nije nikom konkurent i svakom je saradnik, ako on želi da sarađuje s njom. Mi pružamo ruku i akademiji, Srpskoj akademiji nauka i umjetnosti, pružamo ruku i Hrvatskoj akademiji nauka i umjetnosti pod uvjetom da naučite lekciju kako se zovemo, šta nam je dom, šta nam je domovina i da nam ne poručujete da nam je sve previše, nego je nas malo. Ko smo mi? Pa ko sebe pita ko su? Možete li bilo gdje vidjeti ko smo mi Hrvati, ko smo mi Srbi, ko smo mi Englezi ili ko smo mi Norvežani? Mi smo ti koji jesmo i koji smo oduvijek bili i koji ćemo, ako Bog da, uvijek biti i ostati. I zbog toga Bošnjaci u ovoj akademiji nauka i umjetnosti imaju ono na što su oduvijek imali pravo. Danas imate priliku stati iza reda jako pametnih, vrijednih ljudi koji će vas kroz znanje, umjetnost, afirmaciju kulturoloških i svih drugih moralnih vrijednosti voditi putem naše tradicije, putem naših tradicionalnih vrijednosti, ali također u skladu sa izazovima, našim nacionalnim izazovima, našim svenacionalnim izazovima, našim panbošnjačkim izazovima, ali isto tako i našim evropskim izazovima. Ako nas ne ubiju, osnažit će nas. Oni to već rade, neće nas ubiti i zato ćemo mi biti snažniji nego što oni hoće. I zato je prilika da kažem predsjedniku ove zemlje u kojoj smo mi gosti i poštujemo, naravno, ali pošto je on u Briselu imao potrebu da kaže da se brine za Hrvate u Bosni i Hercegovini, želim da mu poručim ovdje iz Novog Pazara, gospodine Tadiću, nemoj se ti brinuti za Hrvate, ti se brini za svoje građane, evo ovdje u Novom Pazaru. A našim komšijama Hrvatima koji žive u Bosni, želim samo jednu stvar kazati. Neka vas svak živ na svijetu brani, samo nek vas Tadić ne brani, ja vas molim.